Ugledajte se. Ajde, prijetim. Tko ste vi? Gusarica. Gusarica. I što vi, jel idete ovako putem i govorite ljudima? Predaj se, daj mi svo blago koje imaš, zlato. A? Ne. Nego, kako ne ti to? Ne znam. A reci ti meni, zašto si izabrala baš gusaricu? Ne znam. Jel voliš gusare? Čitala... Ne znam, ovo mi je prvi put da sam u gusarici. Aha, što si prije bila? Prije bi bila... Jučer sam bila, imala sam maškare u školi, pa sam se maškarala u vješicu. Aha, bravo! Ali malo čudnu vješicu, zato jer sam imala neki rajf s nekim kosturom umjesto prave kape. O, pa dobro, vještice svašta stavljaju na glavu. Nije samo kapa, ne mora nužno biti kapa, imaju i paučinu, i paukove, i svašta nešto. A je li voliš gusarske filmove, voliš li gusare u filmovima, crtićima? Pa, bila sam čitala neku knjigu, pa sam vidjela neku gusaricu koja mi se svidjela, pa sam se odlučila maškaricu. I tako, dragi gledatelji, Mila se odlučila maškara u gusaricu, čak je i meni donijela jedan rekvizit s kojim se onako malo teško snalazim, nije lako, jer na jedno oko trenutno ne vidim zbog ovoga, ali morala sam se pridružiti Mili u onaj... maškarama. U maškarama. Tako da ja imam ovaj povez i ja sam neki gusar, a naša Mila ima i psića... Umjesto ovdje... papige. Tako je, umjesto papige. Dobro, evo ovako malo smo na drugačiji način započeli Mirelicu pričalicu. Ja sam vam odmah nekako zaprijetila s mačem, predajte se, ali svakako, naravno, ovo su samo maškare, oni dani u godini kad možemo biti što god poželimo. Pa smo Mila i ja gusarice, to jest ja zahvaljujući Mili i svakako želimo vam dobrodošlicu u Mirelicu pričalicu. Možemo danas ovo nazvati Mirelica i Milica gusarica. Da. Eto ga, daj pet. To je to, legendo. Nego reci ti meni, kakvi su gusari s pamćenjem? Da pamte li oni dobro? Ja mislim da da. A kakva si ti s pamćenjem? Možda. I ja isto. Ne pamtim baš puno. Jeli, problemi i muke, jeli? Da. A što ne pamtiš? Domaće radove ili nešto? Da. A, ništa. Ništa, jeli? A ja sam... Jedino ove gluposti, košale i ne... I to, jeli? Jedino to zapamte, ništa važno. A pa dobro, ti trenutno pamtiš ono što te interesira, jel' tako? Pa ne znam. Pa je, zapamtiš ono što te zanima. Pa ne zanima te sad domaći radovi, to što, pa nije zanim... Ne mora svako onaj uvijek, jel' tako? Možeš nekaj zaboraviti. Možemo nekad zaboraviti, jel' tako? A ne možemo sad baš svaki put, ali nekad se može dogoditi. Moja draga gusarice, zašto ja tebe pitam? Pamćenju, zato što nećemo danas, nažalost, čitati nikakve priče o gusarima, ni ništa tomu slično, ali ćemo čitati jednu priču koja se zove Lasta bez pamćenja. Lasta bez pamćenja od Serah Stručić, ilustracije Neire Tučinović, pa ćemo vidjeti što je ova lasta pamtila, što mi reci, što su rekli da ako su maškare već upravljene, pa nema veze, ne, hoćeš ti nešto, hoćeš ti vezi ne. Toga nešto reći, nema veze. Ona, ja mislim da sam dovoljno prepala gledatelje kad sam im na prvu zaprijetila sa mačem u kameru. No naravno, dragi gledatelji, to je sve samo šala i zafrkancija. Lasta bez pamćenja, hoćemo li vidjeti gusarice moja, možda nam ona pomogne da bolje pamtimo ti i ja. Hoćemo li? Ajmo vidjeti mi o čemu se radi. Ja sam naravno Mili predložila neke slikovnice prije snimanja. Ona je prvu odabrala ovu što ćemo sutra čitati. Ne znam, no ajmo mi krenuti da vidimo što ova lasta pamti, a što ne pamti. Ako ja što krivo vidim, molim te ispravi me jer sad vidim samo na 50%. Ah, kaže ovako. Na proljeće, kao što znate, s juga nam se laste vrate.
tako jedno veče, iznad bistra potoka što teče, jedan dječak odabrao metu i malu mostu pogodio u metu. Sramotan bio. Što je ovo? Znaš što? Pračka. Tako je, pračka. Sve to promatralo mlado Lije, što na potok došlo da se... umije. Brzo iz vode lastu. Izvuče. Od straha za nju... srce mu u grlu tuče. A prepuo se za nju. Položio je na meku travu, pa vidio da lasta uzlijedila je... glavu. Kad lasta probudila se iz nesvjesnog stanja, lisac pomisli... kakva li? Olakšanje. Bravo. Hoćeš ti sa ovo pročitati? Ne. Što? Nisam baš u modi za čitanje danas. Oh, dobro, ipak je na danas gusarica. Ok, nećemo to onda za čitanje. Kaže, tad ispriča lasti kako stradala je, dobro da živu glavu izgubila nije. Lasta jadna sva u čudu gleda, ne shvaća što joj lisac pripovijeda. Kad shvatio je lisac da lasta samo šuti, poželio on je njenu priču čuti. Svano je teško čita s jednim okom, moram prizna. No lasti ni dalje jasno nije što od nje želi ovo mlado Lije. Tada lisac konačno shvati pa krene lastu ispitivati. Pročešlja on je sve pitao, čak za bake i djedove. A lastavica mala na sva pitanja samo ramenima slijegala. Na koncu samo reče da ju rana na glavi malo peče i da ne zna odgovore na pitanja ta što ih lisac njoj sad podstavlja. Tko je, što je, kuda leti, ona ne može da se sjeti. A listu se tad u glavi kao čaroljom žaruljica upali i shvati onda lasta je mala bez pamćenja ostala. Sažali se nad sudbinom njenom pa joj reče on odjednom: draga moja lasto mala, sudbina se tobom gorko poigrala. Ja ću sve od sebe dati da ti se do jeseni pamćenje vrati. Pa sad lisac provodio dane vježbajući lastu stvari razno razne. Naučila ona od njega i dosta, pa na kraju samo jedan mali problem osta. Iako trudila se iz dana u dan, letenje i dalje ostalo je san. Prisjetila s liscem dosta se je toga, ali kako da poleti, pitaj dragog Boga. Letjeti opet željela bi jako, ali s krilima mahati ona ne zna kako. Isprobao lisac zmajeve i padobrane, ostalo još samo da gurne ju s grane. Kako bližilo se posljednje ljetno veče, lisac poboja se da uspjeti on neće. Lasti maloj pomoći da na vrijeme opet letjeti nauči. Ponudi da zimu kod njegovih provede, sakupit će bube da ih ona jede. Lasta rado prihvati i kaza mu hvala, ali da zimu preživjet neće, duboko u sebi je znala. Jer laste trebaju toplinu ljeta, oštra zima njima smeta. Zato svake jeseni one lete da tople krajeve posjete. Jedno jutro tako lasta i mladunče Lije natjecali se tko će bolje da se skrije. Baš u trenu kada lisac krenuo da skrije se u blato, iznad njih preleti lastavica jato. Pa sad lasta bez razmišljanja kreće i automatski krilima polijeće. Dok ona ničeg uopće svjesna nije, lisac od sreće velike se smije. Da bi se vratilo pamćenje tvoje, samo trebala si vidjeti prijatelje svoje. Sretan sad sam jako što letjeti opet možeš tako. I zagrlili se snažno prijatelji za kraj, ali nisu rekli s Bogom, već doviđenja samo znaj. Gotova priča. Da. Ti se svidjela? Da. Bila si mi jako ozbiljna dok sam je čitala. A reci mi, kako je ova lasta jedna ostala bez pomoći? Kad je dječak pogodio. Čime ono? Kamenčićem.
Ali ko, s čim? Pračkom. S pračkom. Jadna ona. I reci mi onaj, ko joj je pomogao? Lisac. Ali da je lijep od njega, mogo ju je i pojest. Da. Ili tako? E. Da. A reci mi, što čega se ona ono nije zapravo mogla sjeti? Zašto je bila bez pamćenja? Čega se ono nije ona mogla nikako sjeti, pa je cijelu zimu ostala sa liscem? Nije cijelu zimu. Ne, jeli koliko? Do kraja ljeta. Učio je od proljeća do zadnjeg dana ljeta. Onda kad je vidjela prijatelje zadnjeg dana ljeta, onda je išla sa jatom poletiti. Bravo, mila! Uj, nešto je vele grliti da ti ne pokvarim ovaj super kostim. Kako si ti to dobro vidiš? Ja sam skroz krivo povezala. Kako imam ovaj povez preko oka pa malo slabije razmišljam. Ja sam mislila da on nju preko zime čuvao biti, on je nju učio da može poletiti. Htio ju je čuvati, ali ona je znala da neće preživjeti zimu, pa je onda vidjela prijatelja, onda bez razmišljanja je poletila. Tako je, ali zašto je, što je, zašto je nju morao učiti? Što je ona ono zaboravila? Zato je zaboravila sve. Sve, jeli? Da. I letjeti? Letjeti i ne znam. Ja mislim da je letjet zaboravila, je li tako? Da. Jest. Kaže, jadna ozlijedila je glavu kad lasta probudila se iz nesvjesnog sna. I zaboravila je njezinu priču kako je sve... Bravo. Bravo, tako je. Tako je, mila, u pravu si. Da, ona je jadna zaboravila i ko je u njeznom jatu i tko su njeni i kako letjeti. I onda je nju dobri lisac učio i taman prije jedne igre ona je vidjela svoje jato i sjetila se, jel tako, kako poletjeti i poletjela je. A kaže, onaj, što sam ti... Reci. Šta si htjela reći? Slobodno. Ovdje piše to što sam htjela. Ajde, reći, pročitaj. Ajde. Šta si mi tužna nešto? Nisam tužna, nego nisam baš od volje za čitanje danas. A je li se nešto u školi dogodilo? Možda će sutra biti. Dobro, evo, možda će sutra biti naša gusarica za čitanje. Evo, ona je išla pročitat, kaže, a listu se tad u glavi kao žaroljom, čaroljom žaruljica upali, shvati onda lasta je mala, bez pamćenja ostala. Sreća, mi ovakav gubitak pamćenja nemamo, je li tako? Da. Ti nekad zaboraviš domaće, a nekad isto nešto na poslu zaboravim, ali mi zapravo znamo kako se zovemo, odakle smo, je li tako? Da. Kako se ti zoveš, Ana, je li? Mila. Tako mi se zove sestra. Eto, zreka sam ti sestrino ime, ali išla sam te malo zafrkavati. Dobro. Onaj, a reci mi, onaj, šta sam te htjela pitati? Evo, iskupusala je sve pšance. A ipak je gusarica, što ćemo? Dobro, u vezi laste bez pamćenja. Šta je još? Sam, pa daj vidi, sami smo koliko imamo mjesta, raširi se koliko hoćeš. Sam pas da se ne zapletemo od ove kabele od mikrofona. Ali... Od ptičice. Što od ptičice? Ptičice od ovo. Da. Aha, a vidiš ti onaj, ko ti je ovo, molim te? Moj psić koji je umjesto paprike. A kako se zove? Daj mu neko ti ime, to mislim. Šapica, ima ovdje šapica. Aha, pa onda šapica, jeli? Da. A kako je tvoj pas? Besi. Kako je Besi? Super, ja. Jel dobro? Jesi igrat, jel ima sad 6 mjeseci? Ne znam. A kako je ona spomčena? Njoj je... Je rođen dan 8. A sad ima skoro pa 5 mjeseci. Pa kako prošli put imala 5 mjeseci? A, prošli put imala skoro 5 mjeseci. Pa da, isto ko sad. Pa li ima, zar pa ima mjesec dana da si bila. A mom prišancu je pisalo da mu je rođen dan 8. Ne 8. nego 15.5. Aha, dobro. A reci mi, je li Besi pamti trikove i to kad je učite? Da. Ima... Naučili smo je da moli. O, e, to ću mora vidjeti. I sjedi, i lezi, i daj šapu, i sve. Dobro je, znači, nije ko ova jadna lasta. Ona samo stavi ruke na stolicu, reko napravi jedna, kod ja molim.
Ajoj, predivno. Vesi je inače za vas koji možda ne znate, pas njemački ovčar, je li tako? Da. Pas od naše Mile koja ima Mladunac. Bolje pamćenje i od mene i od Mile. Mladunče, tako je. Štene. Štene, tako je. Dobro. Nadam se, draga djeco, da vi imate svakako bolje pamćenje od Laste. Ako neka tu i tamo zaboravite domaći, ajde, nije strašno, ali nemojte da vam to uđe u naviku. Nadam se da vam se ova priča svidjela, onako bila je u Rimi. Gusarica Mila i gusarica Mirelica Pričalica pozdravljaju vas i vidimo se ponovno sutra. Kako gusari? Ahoj!